su se rasplakali. I to je bio tako poseban trenutak za mene. Ovo je bio Bejrut ili Vijetnam naše generacije. Činjenica da ga se ne sjećam sigurno ne minja činjenicu da je uticao na mene. Nije više htio razgovarati ni sa kim te večeri. Ljudi su živjeli pod opsadom i pravili, proizvodili umjetnost pod opsadom. Šta smo bili i kak smo bili u tom periodu nesretnog rata? Koliko je zapravo umjetnost važna za ljude u uvjetnom poput rata? Ja biram goste. Uređuje i vodi Nihat Kriševljaković. Utorak u 21.